Miroslav Ćiro Blažević preporodio je nogometaše Slobode. Tuzlaci su upisali dvije uvjerljive pobjede u nastavku prvenstva Prve lige federacije i za prvoplasiranim Jedinstvom zaostaju samo 3 boda. Tuzla je na nogama zahvaljujući treneru svih trenera. Kada je preuzeo kormilo potonulog velikana iz Tuzle, mnogi su sa podsmjehom komentarisali odluku Čire da se prihvati posla na tušnju. Međutim, 2 utakmice u nastavku prvenstva i čak 10 postignutih golova u mrežama Troglava i Mladosti Slobodu svrstavaju u najozbiljnije kandidata za prvo mjesto i povratak u Premijer ligu. Čiro je prije početka prvenstva najavio ovakav rasplet. Jako sam zadovoljan sa igračkim kadrom i istini za volju. Zadovoljan sam jer smo realizirali sve ono što sam ja planirao. Iako je uvijek slovio za velikog motivatora, Čiro je to opravdao. Iz prosječnog tima izvukao je najbolje. A Tuzlaci sa podsmjehom kažu da se igrači bacaju na glavu na utakmicama. Ja sam našao jednu formulu koju je narod prepoznao. Ja se nisam ničim kompromitirao i čak oni koji viću Čiro pederu i oni me vole. Od glavnog konkurenta za prvo mjesto, Bihačkog Jedinstva, dijeli ih samo 3 boda. A prema prognozama, upravo će međusobni duel ova 2 tima biti presudan za naslov. U narednom kolu Sloboda gostuje Čapljini, dok će Jedinstvo na Megdan Troglavu.